sljedeći govornik Sejce Darović, osnivač obiju tih nepodičnih kuća. To je Bologna, glavni urednik i urednik, stotine i stotine izdanja knjiga. Bodoni se zapravo bavi, objavljuje klasike u modernoj izvedbi i slikovnice, i to je bio povod i pokretanju ciklusa tribina književne sudbine klasika, u kojima redovito u Zagrebu se okupljaju prevoditelji, urednici, kritičari i drugi književni stručnjaci i razgovaraju o tim knjigama. Sejdova predavanje, danas izlaganje, nosit će naziv Kako prepoznati budućeg i oživjeti već postojećeg klasika. Izvoli. Hvala Patricija, dobar dan, drago mi se sve pozdraviti ovdje u Društvu hrvatskih književnika na ovom mjestu, u ovoj prostoriji koju me vežu neke vrlo privatne memorije i uspomene i na književnim, zagrebačkim književnim razgovorima koji su stvarno 45 godina nečega, dakle to je isto klasik o kojem treba razmišljati, dakle u ovim našim zemljama nešto što opstaje duže od 20-30 godina je nešto što se treba pokloniti i o čem treba razmišljati i održavati. Mi smo jako skloni rušiti neke tradicije i ne razmišljati o njima i ne pozivati se na njih. Moje predavanje neće biti akademsko i moram biti sasvim iskren, u ovo predfrankfurtsko vrijeme, dakle pred najveći sajam knjiga na svijetu, jako se teško koncentrirati na mnoge stvari, pa tako i na pisanje jednog ovakvog predavanja. Naime, dnevno bivam bombardiran stotinama rukopisa od kojih treba probrati nešto na što će se uopće skloniti pozornosti. Pitanje što je klasik, kako postati klasikom, zapravo je vrlo teško i na njega je jako teško pronaći pravi odgovor. Kako se postaje klasikom? Ja bih rekao da s jedne strane svako od nas ko je mnogo čitao, ko čita, vrlo brzo iz nekoliko stranica, iz nekoliko rečenica može prepoznati da li neki pisac ima potencijal. To je vrlo slično kao kada vidimo na nogometnom terenu nekoga kog možemo prepoznati da je majstor igre. Dakle, ja moj dragi prijatelj, švedski urednik, jedan od najvažnijih suvremenih švedskih urednika, čovjek koji je bio urednik u Norštecu dugi niz godina, najvažnije švedskoj nakladničkoj kući, i tamo objavio čitav niz važnih i bitnih autora, otkrio mnoge autore. Kada su ga pitali, kada ga pitaju kako on zna šta će objaviti, on je rekao: znam jer znam. To je sada ovako zvuči blesavo, ali to je zapravo se svodi na onaj poznatu knjigu Treptaj, dakle, koja govori o tome da nakon 30.000 sati intenzivno bavljenja nečim, neke stvari i intuitivno prepoznajemo. Tako, postoji jedna anegdota koju mi je pričao profesor Žmegač, dakle, događa se 20. godina u Berlinu, jedan mladi njemački pisac koji će kasnije postati klasikom se zapošljava u nakladničkoj kući Aufbau i tamo ga šef, nakladnik, kaže: evo, nema nikakvih problema, drago mi je da si se zaposlio, i kao i dan danas kaže mu: evo tu, ja bih te molio, ovo je tvoja soba, i pokažu mu jednu malu špajzu i kaže: evo tu je tu, i tu su ovi rukopisi i nekakvih stotinjak rukopisa. Kaže: pa molim te, do početka idućeg tjedna reci mi šta nam od toga vrijedi objaviti. Naravno, ovaj se primi čitanja, čita vrlo intenzivno, dan i noć, ne spava i dolazi u
pred kraj radnog tjedna kod nakladnika, gospodina Augbaua, i kaže mu, ali nema šanse, dakle, ja sam pročitao sam 20 rukopisa i nema šanse da ću još ovih 80-ak koje ste mi tu namrli pročitati do kraja. A on ga pogleda ovako čudno, ali zašto čitaš sve? Pročitaš prvu, sedmu, 77. stranicu i znaš da li treba uopće čitati knjigu. To je ovako jedna zgodna anegdota, ali koja zapravo je dosta istina. Danas, ja bih rekao da živimo u jednom vrlo zanimljivom vremenu, u vremenu kada se mnoge paradigme mijenjaju, kada se i duh vremena mijenja, kada se mnoge stvari koje smo smatrali da su neupitne mijenjaju, kada zahvaljujući brzoj promjeni tehnologije, zahvaljujući internetu, zahvaljujući društvenim mrežama, zahvaljujući svemu onome što nas okružuje, mi na dnevnoj bazi zapravo nam se izmiče tlo pod nogama i jako nam je teško zapravo govoriti o tome što je kanon, kakav je kanon i koliko će se taj kanon promijeniti. Danas možemo govoriti o tome zapravo da živimo i da mi smo jedni od tih koji u svakom slučaju mijenjamo te kanone, koji moramo razmišljati o tome što će ostati iza nas. Živimo u vremenu kada svako umjetničko djelo, a knjiga pogotovo, živi vrlo kratko, kada je sve podvrgnuto diktatu tržišta, i pitanje koliko uopće možemo govoriti o tome na koji način ćemo u budućnosti formirati kanone. Živimo u vremenu kada više nema književne kritike, kada nema onih repera, onih stvari koje nam pomažu u tome da se možemo osvrnuti na nešto, da se možemo ugledati na neke autoritete, da nam neko može reći da li nam nešto valja ili ne valja. Tihomir je u svom predavanju spominja Reinharda Ranickoga, dakle, čovjeka koji je bez ikakve sumnje, iako sam formalno nije bio obrazovan kao imao formalno obrazovanje, bio čovjek koji je, ja bih rekao, u mnogo čemu usmjerio i njemačko izdavaštvo i njemačku književnost, a samim time utjecao i na svjetsku književnost druge polovice 20. stoljeća. Dakle, jedne takve figure više nema ni u Njemačkoj, nema ih gotovo nigdje. Dakle, danas kada gledamo naše domaće novine, domaće medije, možemo primijetiti da zapravo književne kritike u nekom širem smislu gotovo da i nema. Dakle, u dnevnim novinama u Hrvatskoj, glavnim dnevnim novinama, to su Jutarnji list, Večernji list, Novi list, Slobodna Dalmacija, Glas Slavonije, tjedno se objavi glavom i brojkom 3 književne kritike. Ako pri tome razmišljamo o tome da se u Hrvatskoj objavi gotovo 4000 knjiga godišnje, od kojih je 2000 ono što se kažu knjige za knjižnic, za knjižare, za prodaju, književnost, dakle, možemo vidjeti do koje količine informacija uopće može doći čitateljstvo i kako onda od toga napraviti klasike, kako se tu vidjeti. I tu se moramo zapravo pitati koje su uloge struke i koje su to sve struke o kojima govorimo. Dakle, u svakom slučaju, jedna od važnijih uloga u tome imaju urednici, zatim prevoditelji, zatim književni kritičari, koji su najugroženija vrsta, i na kraju sveučilišni profesori. Zašto kažem na kraju sveučilišni profesori, iako smo ovdje imali izlaganje mnogih sveučilišnih profesora? Upravo zato što do njih dolaze stvari malo kasnije, dakle,
ova dnevna produkcija nas tjera da radimo brže, da zapravo serviramo njima ono što će kasnije oni verificirati da to uđe u kanon, odnosno da postane klasik ili nešto slično klasiku. Dakle, ja ću pokušati govoriti ovdje iz perspektive urednika, dakle nekoga tko bira knjige, kom zapravo na stol dolaze mnogobrojni rukopisi, ko formira samim time zajedno sa drugim kolegama, urednicima, ono što će se upravo naći u knjižarama, a onda nakon toga iz čega će zapravo stvari postati ili neće postati klasici na ovaj ili onaj način. Dakle, tu možemo govoriti o dvije stvari. Možemo govoriti s jedne strane o autorima koji tek pišu, koji objavljuju. Dakle, bilo da je riječ o domaćim autorima, bilo da je riječ o inozemnim autorima. A s druge strane možemo naravno govoriti i o onome što trebamo istraživati kako bismo iz neke prošlosti ponovno izvukli neke autore ili neke klasike, da li u nekim novim prijevodima, dakle da li im jedno novo čitanje, jedno drugačije čitanje. To su dakle stvari o kojima treba razmišljati, o nečemu što posebno u malim jezicima kao što je naš, dakle sa malim brojem govornika i kulturama koje imaju ograničena financijska sredstva, je jako ponekada i teško ostvariti. Kada govorimo o onome što se objavljuje, što dolazi na naše stolove, bilo da je riječ o domaćim autorima, bilo da je riječ o inozemnim autorima, tu su stvari zapravo poprilično također komplicirane. Možemo reći da se piše više nego što se ikada pisalo s jedne strane, a da se čita manje nego što se ikada čitalo. Dakle, imamo taj paradoks u kojem živimo, o kojem je moj punac mi jednom pričao. Dakle, kada je delegacija ovoga društva jednom davno bila u Moskvi na jednom skupu i onda su bili primljeni u onu velebnu palaču pisaca u Moskvi i onda je, dakle, su sjedili i onda su ga pitali jednog pisca tamo što vrijedi čitati, a on je rekao, ja spisatel, ne čitatel. Dakle, to je nešto što je također jako zanimljivo da se danas zapravo čita jako malo, da nove generacije ne čitaju i da nas to isto vodi tome da možda moramo ostvariti neke nove kanone. Miro Gavran je spomenuo filmove o tome kako, dakle, filmski kritičari stvaraju te kanone i to je nešto što je, evo, ove godine izašlo i bilo mnogo rasprave o tome, o 100 najboljih knjiga koje objavio New York Times, koje su različiti kritičari čitali, gledali. I tu smo vidjeli jednu zapravo vrlo amerocentričnu sliku svijeta, gdje je jedan istina bog talijanski roman, a to je Elena Ferrante, ušao kao najvažniji, ali zapravo ostatak većina knjiga je bilo amerocentričan. Kada govorimo o tome, tako, dakle, svaki taj kanon zapravo proizlazi iz nekog našeg opsega čitanja, iz onoga što se objavljuje, iz onoga što zapravo postoji i mnoge stvari nam pri tome izmiču i jasno je da su te sve stvari, kada govorimo o kanonu, a zapravo o tome, onda jako subjektivne. Dakle, jednako tako i svaki urednički izbor je jako subjektivan. Dakle, ovisi o onome što ste čitali, na koji način ste ulazili u književnost i u polje i na koji način ste ušli u industriju, sa kim ste u toj industriji imali priliku učiti, od koga ste učili i uvijek zapravo postoji neko nasljeđe iza vas.
Ja sam imao tu sreću, čast i tako dalje, da me učila jedna od najboljih, Jelena Hekman, i da sam zahvaljujući njoj mogao ući u, ovaj urednički posao. Dakle, biranje knjiga, ja ću sad govoriti iz te dvije perspektive, jedna je ovih skroz suvremenih. Suvremene knjige morate birati s jedne strane one knjige za koje ste sigurni da vrijedi ih objaviti, zato što su vrijedne knjige, zato što imaju jedan bez ikakve sumnje važan književni značaj. Evo, tako da je meni drago kada je Tihomir također spomenuo Mjerenje svijeta, dakle knjigu koju sam objavio, prepoznao, i Daniela Kelmana gotovo odmah čim je izašla. Naprimjer, to je jedna od takvih knjiga koja onda ulazi u zapravo neko pamćenje i u nekakav mogući budući kanon ili jedan od kanona, ili koja je postala suvremeni klasik. Takve knjige, a još kada se potrefi, kao što sam Mjerenje svijeta, da je to i hit, onda je to onaj sveti gral kojem teži svaki izdavač, kojeg je zapravo vrlo rijetko pronaći. S druge strane, kada birate, naravno da morate raditi neke kompromise, da morate brinuti i ovim ekonomskim kriterijima, o tome što će se prodavati, kako će se prodavati i tako dalje. Zbog, između ostalog, i zbog toga da se ne moram toliko baviti time, dakle, mi smo se odlučili osnovati našu sestrinsku firmu Bodoni, koja se bavi objavljivanjem klasika, suvremenih klasika, klasikama u novom prijevodu. I to je nešto što mi se čini da je iznimno zanimljivo, da se ne događa samo kod nas, dakle nismo mi jedini. Ono što možemo primijetiti, i druge nakladničke kuće u Hrvatskoj, ali i u inozemstvu, sve više se vraćaju klasicima. Zašto se ponovno objavljuju klasici, zašto imamo potrebu za tim? Ja bih rekao da imamo potrebu za tim upravo zato što živimo u ovim takozvanim nesigurnim vremenima. Dakle, tražimo nekakva sidra, tražimo nekakve temelje na kojima možemo graditi iznova nove kanone i prepoznavati nove pisce koje stvarno vrijede. Pri tome treba uzeti u obzir da nas to jednako tako kao urednike tjera da iznova čitamo neka djela, neka zaboravljena djela, dakle, kao što je to Hinko Gottlieb, dakle, primjerice o kojem je Natka govorila, dakle, koje je meni bio veliko iznenađenje, za kojeg sam čuo usputno, kada je Natka donijela taj rukopis, to je zapravo bilo veliko meni otkriće, dakle, jedan od prvih znanstveno-fantastičnih romana naše književnosti, roman koji je pritom iznimno humorističan i govori, a ujedno jedno od prvih dijela o holokaust uopće u svjetskoj književnosti, o čemu se zapravo malo govori. S druge strane, također, ono što se događa, dakle, to nam je, i to nam je ponovno duh vremena, revrednovanje onih koji su bili zanemareni, o kojima se manje pisalo. Dakle, kada god govorimo o kanonu, kada govorimo o onome što je u lektiri, dakle, ako pogledamo bilo kako, dakle, govorimo o onome što se zove bijeli muškarac koji dominira svijetom. U tom smislu je zanimljivo, dakle, iznova iščitavati neke ženske autore, autorice, koje su na ovaj ili onaj način bile manje čitane ili nisu bile čitane ili nisu bile ponovno izdavane, pa su zato zaboravljene. I to je nešto što postoji, što o čem treba također voditi računa, jer jednostavno u današnje vrijeme, i to je ono o čemu je Natka govorila, dakle, pitanje sjećanja, pitanje pamćenja, pitanje svega onoga što mi radimo je pitanje toga na koji ćemo način
iznova uroniti u prošlost, na koji način ćemo stvari iz te prošlosti reinterpretirati u sadašnjosti, i tako da niti kanon, niti klasici nisu nešto što je nedodirljivo, iako naravno postoje oni o kojima možemo stalno iznova govoriti, kao što su oni koji su neupitni, kao što je Goethe, kao što je Shakespeare, kao što je Dante, Petrarka i tako dalje. Međutim, i njih imamo pravo reinterpretirati, na njih se pozivaju dijela. Dakle, kada govorimo o tim temama, o tim dijelima, bilo da se one reinterpretiraju u kazalištu, bilo da se reinterpretiraju u drugim književnim dijelima, vidimo da zapravo taj dijalog sa klasicima, sa kanonom, postoji uvijek kod svih umjetnika, i da je on možda danas čak i nešto zanimljiviji i drugačiji nego što je bio. Evo, jedno od dijela koje će biti uskoro objavljeno i u Hrvatskoj, objavit će nakladnik Henakom, jedno dijela koje je možda najzanimljivije prošle godine, koje se pojavilo na anglosaksonskom području, je James, koji je sada ušao u čitav niz užih izbora, koji zapravo govori priču o Tomu Sawyeru iz perspektive Jamesa, dakle crnca, ali opet drugačiji. Dakle, to je taj dijalog o kojem se stalno priča i tako dalje. Dakle, osim nas urednika koji smo tu da nešto predložimo nakladnicima, ja imam tu sreću da sam ujedno i nakladnik, pa predložim sam sebi, pa mogu ponekad ući u neke rizike financijskog tipa, da mogu objaviti nešto što znam da se neće prodavati, ali što smatram da je bitno da se objavi. Ta uloga je jako važna, ona se jako mijenja vani, pod pritiskom tržišta, i nažalost moram biti iskren da sam dosta zabrinut upravo zbog tog pritiska tržišta kako će se stvari mijenjati. Dakle, život knjige je mnogo kraći nego što je bio, život knjige u knjižarama je gotovo nepostojeći, i pitanje toga kako će knjiga doći do čitatelja, do onog krajnjeg konzumenta, jer u tom cijelom našem lancu zapravo taj niz posrednika nestaje, je pitanje o kojima se, dakle, razgovara i na ovim sajmovima, na večerama, sa drugim urednicima, i pitanje toga koliko uopće književnost, odnosno cijele humanističke znanosti, nešto što je zanimljivo za studiranje pod pritiskom STEM-a, dakle, to nije samo kod nas, nego je svugdje u svijetu, koliko zapravo ćemo imati u budućnosti kvalitetnih ljudi koji će se time moći baviti. Druga bitna i važna uloga je uloga prevoditelja. Dakle, ja mislim da bez prevoditelja, bez tih posrednika između jezika, zapravo ne možemo uopće govoriti o stvaranju kanona. Prevoditelji su bitni, dakle, ja bih tu više volio govoriti o nekom kanonu svjetske književnosti, kanonu, dakle, ili možemo govoriti, koji se također mijenja, mi ga prije svega gledamo iz perspektive jedne europske književnosti, dakle, vrlo malo imamo ovih odjeka drugih književnosti, i to je, ponovno su nam tu prevoditelji ključni, bitni i nezamjenjivi. Prevoditelji su nam važni i kao oni koji će nas upozoriti kao urednike na nešto što je zanimljivo, ali jednako tako kao oni koji također stvaraju kanon. Zašto prevoditelji stvaraju kanon? Dakle, mi, na primjer, u našem jeziku bez bitnih prijevoda i prevoditelja, kao što je Kombol, kao što su mnogi drugi bitni, Iso Velikanović i tako dalje, zapravo ne možemo uopće razmišljati o našem jeziku, o tome, dakle, o doprinosu hrvatskom jeziku. Dakle, jednako su bitni sami pisci koliko su bitni i prevoditelji. Kada smo pokretali Bodoni, dakle, jedna od važnijih stvari nam je bila možda poneke autore dati u novom prijevodu.
zašto nam je važan novi prijevod. Dakle, i u teoriji prevođenja i općenito, jezik je jedno vrlo živo tkivo, nešto što se jako brzo mijenja i koliko god neko djelo bilo stabilno u vremenu, bilo klasik, na drugim jezicima je potrebno svakih barem 20-30 godina, a u našem slučaju 50 godina, da se da u novom prijevodu. Meni je jako drago da je jedan od organizatora, Andi, čovjek koji je preveo čitav niz već prevedenih autora u novom prijevodu, kao što je to Muzil, kao što su to sad nedavno Budenbrokovi, da spomenem samo neke. Mi smo sada objavili nedavno u novom prijevodu Zločin i kaznu idiota, dakle nešto što nije u nekim prijevodima u Hrvatsku postojalo 50 godina. Zanimljivo je da nove generacije mogu to čitati na jednom jeziku koji im je bliže s jedne strane. S druge strane, također, ono što se u međuvremenu, ponovno zahvaljujući i tehnologijama, dakle to su sad pozitivne strane tehnologija, dakle mnoge stvari nam postaju dostupnije, mnoge stvari možemo bolje razumjeti, mnoge stvari su mnogi znanstvenici istražili o tim dijelima, tako da i bolje poznajemo i kontekste u kojima su nastajali, tako da su ti prijevodi možda ponekad sada i precizniji i drugačiji. Ono što je čega fali, o čemu sam zapravo već spominjao, dakle to je pitanje uloge kritičara i onda kasnije zapravo studija književnosti, na koji način kritika kao takva zapravo gotovo da nestaje. Dakle, kritika je nešto što ispada da danas može svatko pisati, a zapravo samim time ne piše nitko kritiku. Ne bih sada, dakle, o slavnoj izjavi Clint Eastwooda u jednom filmu, o mišljenju, ali tako ispada i sa mišljenjem o knjigama. Zato su nam jako potrebni kritičari i zato je potrebno da se vidi na koji način zaštititi književnu, kazališnu i inu kritiku, kako ju oživjeti i na koji način ju postaviti kao dostupnu. Dakle, da li kritičar svaki put pogodi ili ne pogodi, da li da točnu poziciju nekoga dijela u budućnosti, to je nešto što čim se uvijek može raspravljati. Ali bez toga mišljenja mi ne možemo zapravo ostvariti dijalog o onome što je objavljeno, a samim tim ako nemamo dijalog ne možemo niti razmišljati o tome šta će ući u kanon, odnosno šta će postati klasikom, osim vrlo arbitrarno. A kod sveučilišnih programa čini mi se da smo u velikoj krizi u humanistici, dakle ja to gledam iz perspektive nekoga ko ujedno i zapošljava nove mlade ljude, dakle u krizi smo toga da se čita mnogo manje nego što se čitalo, da zapravo dubinsko čitanje nestaje i da se na studijima književnosti, za razliku od ovoga o čemu pričao Tihomir, koliko moramo da bi se upisali na studij književnosti, na primjer u Cirihu, pročitati. Kod nas se na studij književnosti upisuje, evo, tek tako. I da se zapravo kroz studij književnosti čita iznimno malo, a zapravo bez čitanja zapravo mi ne možemo govoriti niti o klasicima, niti o kritičarima, niti o piscima, niti o prevoditeljima. Dakle, čitanje je temelj svega. Dakle, kako stvoriti kanon, kako stvoriti klasika, na to pitanje nema konačnog odgovora. Stvaranje kanona je pitanje jednog kompromisa, pitanje nečega oko čega smo svi suglasni da ulazi u kanon s jedne strane, ali s druge strane iz kanona se može izaći i u kanon se može ući. A što se tiče, dakle, nekakvih klasika, suvremenih klasika, to je nešto
o čemu se zapravo također možemo, o čemu možemo razgovarati na više razina. S jedne strane, klasik ili suvremeni klasik, možemo ga prepoznati i po stilu i po temi koje bira, ali jednako tako vrlo često se događa da netko tko je, a o tome govorio i Marinko, između ostalih, dakle, meni je žal da jučer nisam mogao biti ovdje da slušam izlaganja drugih kolega. Dakle, vrlo često se događa da netko ne bude prepoznat u svom vremenu. Da je, dakle, ispred svoga vremena, da je bilo stilom, bilo temom, dakle, ne pogodi taj slavni duh vremena i da zapravo anticipira duh vremena. Dakle, takvih pisaca imamo kroz povijest, književnost, mnogobrojne i ne trebam ih nužno nabrajati. Od Kafke, na primjer, do još nekih drugih kada govorimo o tome. Također možemo spomenuti, dakle, mi uvijek iz pozicije svoje, iz sadašnje pozicije, a mi živimo zapravo uvijek u sadašnjosti, dakle, mi uvijek možemo samo gledati u prošlost i prošlost je jedino što postoji. Da bismo mogli pokušati anticipirati budućnost za koju zapravo ne znamo kakva će biti, jer bi na taj način zapravo uvijek fulali. Ono o čemu također se govori, ja ne znam koliko se o tome govorilo, dakle, to je pitanje nagrada i pitanje da li su sve te nagrade važne, bitne, na koji način nagrade su te koje stvaraju klasike, kanone. One su u svakom slučaju važne, one su nešto na što u današnje vrijeme, upravo zato što nema kritika, reflektori javnosti više skreću pozornost jer živimo u vremenu spektakla, pa i nagrade ulaze u taj, u to pitanje spektakla. Međutim, vrlo često se događa kod nagrada da one ne prepoznaju ono što će u budućnosti biti klasikom. Dakle, spomenuo je Tihomir Nobelovu nagradu kao jedan od primjera. Dakle, da čitav niz važnih, bitnih autora koje danas smatramo neupitnim klasicima moderne književnosti 20. stoljeća jednostavno nikada nije dobio nagradu, da su neki drugi zaboravljeni. Tako je i sa našim lokalnim nagradama. Dakle, neke stvari su ostaju, neke stvari se mijenjaju. Uloga nakladnika u tome, a samim time i urednika, i sa tim bih zaključio, je ovdje bitna, ključna, jer oni su ti koji odlučuju o tome što će se pojaviti ukoričeno, što će se pojaviti na policama knjižara, a samim time što će onda uopće ući u uopće raspravu o tome da li nešto može postati klasikom ili ne može postati klasikom. I u tom smislu nju možda nedovoljno se i propituje, o njoj se nedovoljno razgovara i ona je možda i na mnogo načina previše prepuštena tržištu, koje zapravo na jedan krivi način diktira i daje nam sliku svijeta u kojem živimo sada. Ali zato postoje načini i kako ići protiv struje. Evo, toliko od mene. Hvala vam i bilo mi jako drago da sam imao priliku sudjelovati na ovim malim izlaganjem ovdje na razgovoru. Hvala puno Sejde na ovom iz prakse puno primjera. Ja ću dopustiti samo jedno jedino pitanje ili komentar ili nešto, ali malo kasnije. Riječ nakladnika je uvijek zanimljivo čuti i korisno da pače. Međutim, žao mi je, a to ima veze sa vašim nastupom, što je otpao moj podnaslov ovog skupa, odnosno objašnjenje.
plebiscitarno je otpalo, inače kanon je moj prijedlog bio. Riječ je naime o tri razine uspostavljena kanona. Jedno je školska razina, drugo je sveučilišna, a treća je nakladnička. Vi predstavljate logično i dosljedno ovu treću razinu. Međutim, mislim da nije dobro da se te razine, a pogotovo u nekom vrijednosnom smislu, da se remete. Naime, po nekoj logici nakladničkoj stavili ste sveučilišne profesore na zadnje mjesto. Ne da ja sad branim natrag svoju ustanovu i svoju struku, unutar koje se smatram i malo u opoziciji, ali bih vam želio reći, bez obzira na to što su neki kritičari, sveučilišni profesori i obrnuto, dakle te dvije kategorije nisu tako odvojene, a ću vam citirati jedan svoj primjer, a vrlo se nadam da on nije jedini. Znate kad je Ekovo ime Ruže tiskano? U veljači 1980. Dva mjeseca iza toga, u travnju 80. sam ja održao monografsko predavanje o imenu Ruže, o kojem nisam bio pročitao ni jednu talijansku recenziju, ni jednu. A predavanje od sat i pol je završilo rečenicom: ovo će biti roman desetljeća. Ja nisam te takve komplimente prosipao, mislim da sam samo dva puta otprilike upotrijebio takvu karakterizaciju. Iz te generacije je proizašla Morana Čale, koja je prevela ime Ruže. Dakle, u tom slučaju se ne može reći da je nakladnički kanon prestigao sveučilišni. Sveučilišni je vrlo prestigao ovaj nakladnički. Jeli? E sad, koliko ja imam uvida u svoju bivšu ustanovu, meni se čini da se više ljudi danas bavi suvremenom književnošću. Dakle, čak bih mogao reći da možda neki postmoderno i preuveličavaju suvremenost uspostavljajući prolazne kanone, jeli, na sveučilišnoj razini. Evo, dakle, moja zahvala na vašem istupu, jeli, jer kažem, nakladnički je uvijek pristup je uvijek zanimljiv. Volio bih da u buduće, usmeno ili pismeno, razlikujete te tri razine, premda se one ukrižavaju, i dobro je da se ukrižavaju, ali jedno je škola, drugo je sveučilište, a treće je nakladništvo, pogotovo kad je riječ o romanu. A sveučilište se bavi i ovim nekomercijalnim žanrovima, kao što su poezija, esej, o čemu se na razini medijskoj uglavnom šuti. Evo, hvala. Hvala vam, profesor. Dakle, ja nisam mislio u tom smislu, nego sam mislio da uvijek, dakle, kada uđe u sveučilišni kanon, dakle, rijeđe je ova situacija vaša sa Ekom i tako postoje, ali zapravo kada ulazi u one programe, onda je to puno rijeđe, dakle, prvo mora postojati. U tom smislu sam mislio, kada sam govorio o tom sveučilišnom, da je onda on na tom zadnjem mjestu kada ulazi u proučavanje, u lektire na kraju školske, zapravo onda one ispadne da su one na zadnjem mjestu. Da ima više vremena, postavio bi vam koje pitanje, ali to može i možemo u skavu sada.